Gospodine Mario Mijatović, vi ste član uprave NK Bugojno. Održana je nedavno izborna skupština društva. Možete nam reći koliko ste zadovoljni evo novom upravom i što ste planirali u sljedećem razdoblju konkretno, koje ste ciljeve i zadatke postavili? Pa evo, prvo bi se želio zahvaliti na vašem dolasku i na dolasku ovoliko mnogobrojnih ljudi koje nismo očekivali. Gledajte, bila je korona i nismo pravili 2 godine ništa zbog nekih zdravstvenih razloga. I korona je poremetila bila sve, nije se moglo djelovati tako. Eto, bilo je prekida igre, evo, momčadi na nogometnim terenima. Kako ste sve to prebrodili? Pa evo, borili smo se, znači, bilo je teško je vrijeme bilo i za nas i mjere korone, tako da mogu vam reći da sam zadovoljan s našom aktivnošću i sa igračima i sa cijelom upravom koji su prebrodili ovo teško vrijeme. Želio bih se zahvaliti svim igračima i svim navijačima koji nas podržavaju i koji su non stop s nama. I evo, sad smo imali skupštinu, tako da smo sa svim zadovoljni. Što nas čeka u idućoj sezoni? Evo, napravili smo jedan novi, rekao bi, jedan novi korak unaprijed, da smo dobili nove igrače, novu omladinu, novi ljudi koji se dosta i angažiraju za ovaj klub i svojom igrom i kao isto i u upravi. Tako da imamo sad dvojicu mladi ljudi u upravi, novi, koji se angažiraju i vrlo sam i zahvalan. Ko je izabran u upravu? Možete li se možda sada na pamet sjetiti imena? Pa imamo, znači, stare članove u upravi, Igor Pocrnja, Ivan Pocrnja, ja i novi su ljudi došli, Bruno Čelina, Josip Miljak, da i ovi Josip Delać. Kako ste vi, gospodine Mijatović, povezani sa NK Bugojno? Odakle dolaze vaši korijeni, vaši roditelji i otkada ste član NK Bugojno? Pa, moje potomstvo je iz Bugojna. Točno iz Kopčića, to je jedno 7 km, jedno selo od Bugojna, točno između Bugojna i Donjeg Vakufa. Mi smo došli kao izbjeglice 93. ovdje. Moja funkcija u NK Bugojnu je, znači, član sam od 2006. godine, a u upravi sam od 2011. godine. Puno je vaše rodbine, prijatelja, mještana, raseljeno diljem svijeta iz tog rodnog kraja Bugojna. Gospodine Mijatoviću, kako održavate vezu sa rodnim krajem i koliko vam znači to, evo, što nosite na srcu ime NK Bugojno u ovoj berlinskoj, u njemačkoj metropoli Berlinu? Da, danas imam majicu Berlin, ali NK Bugojno i Bugojno kao grad u srcu. Koliko održavamo? Održavamo, ja mislim, oliko koliko možemo, ali se trudimo da i dole u Bugojnu napravimo, kao i danas ovdje u Berlinu, jednu feštu, da se ljudi okupe, da se društvo, da se druže djeca, potomci novi, da se družimo, da se ne zaboravi odakle smo, ko smo i šta smo. Tako da mi je to jedna vrlo, vrlo čast i zadovoljstvo što će biti ove godine opet 28.7. u Bugojnu jedna velika fešta. Evo, pozvao bi ovim putem sviju dobrih ljudi, dobrog srca, dobre volje da dođu dole u Bugojno, točno mjesto Lug, 28.7. od 10 sati. Bilo nam veliko zadovoljstvo svakoga našeg čovjeka. Nije važno da li je Bugojanac ili nije, iz Berlina, iz iseljeništva Hrvatske i Bosne i Hercegovine, da se vidimo dole i da zafeštamo zajedno. Znači, to je jedna lijepa gesta, vi sve ove, kao što rekao, njemačke metropole, odete u to malo selo Lug
i tamo se opet sjetite svi skupa svojih korijena. Sigurno lijep primjer možda i za neke druge ljude iz nekih drugih gradova. Pa da, kako nije. Recimo, jedno zadovoljstvo moje, primjer, ja sam išao tu u školu, osnovnu školu od 1. do 4. razreda, to malo mjesto Lug. Nažalost, ta škola je srušena, nema je više, ostali su neki temelji i svaki puta kad dođem dole, posjetim se toga, bude mi jako drago i tako da pokažem isto svoje djeci gdje sam ja išao u školu, gdje je moje mjesto, gdje sam se rodio, gdje sam odrastao i sproveo jedno najljepše djetinjstvo na svijetu. Eto, hvala vam puno gospodine Mijatoviću i puno uspjeha u ovome sljedećem najavljenom druženju u domovini. Hvala i vama, hvala za vaš dolazak i još jednom pozdravljam sve gledaoce i sve Bugojance diljem svijeta.